pola od toga doveli u svoje županije. Ivan Jakovčić u Slavonskom Brodu više se ne osjeća kao gost. Prošlogodišnja kampanja za EU izbore izrodila je kvalitetna poznanstva, ističe, pa i poneko prijateljstvo. Iza svega toga iskorištena je i prilika da se kvalitetno i iz prve ruke uvjeri koji problemi muče Slavonski Brod i Brodsko-posavsku županiju. Nekim od njih daje posebnu pozornost predstavljajući svoj program i kandidaturu. To su prije svega poljoprivreda, turizam, ekologija i kultura. Poljoprivreda ne može naprijed, ističe Jakovčić, dok se ne riješi problem državnog poljoprivrednog zemljišta. Taj najvrijedniji resurs, pojašnjava, najbolji je pokazatelj kako niti jedna politika do sada nije iskoristila poljoprivredu. Iza mene stoje konkretna djela, ja sam konkretno za istarsku poljoprivredu iznimno puno napravio i o tome mogu pričati zaista vrlo, vrlo dugo. Dapače, mogu dodati sljedeće, da sam kao istarski župan u 12 godina realizirao 340 međunarodnih programa i 110 milijuna eura europskih sredstava doveo u istarsku županiju. Ja želim biti na raspolaganju svim onima koji misle da im mogu pomoći. Vjerujem da i u Slavonskom Brodu ima ljudi, ima tvrtki, ima ustanova, ima svih onih kojima je itekako stalo da do europskog novca dođe u Slavonski Brod. Jakovčić ističe da je vrlo dobro upoznat s ključnim problemima u Slavonskom Brodu, te da će se aktivno uključiti u rješavanje problema zagađenja zraka, odnosno ekologije. Nitko se ozbiljno do sada nije pozabavio tom temom, kao i stavljanje vaše tvrđave u funkciju, pogotovo u turističku funkciju. To je nešto što imate gotovo praktički samo vi i šteta je da Slavonski Brod to ne iskoristi upravo u onome u čemu sam ja pokazao da sam sposoban i jak u razvoju turizma. Predstavljanje kandidature u Slavonskom Brodu potpomogao je tim predvođen Tomislavom Golom, Brođaninom koji je prije godinu dana bio na listi Ivana Jakovčića, a danas u njegovoj kandidaturi vidi novu priliku za ovu sredinu. Smatramo da je on upravo ta osoba koja sa svojim iskustvom i sa svojim znanjem i sa svojim timom koji ima iza sebe u Istri može značajno doprinijeti Hrvatskoj u Europskom parlamentu. Ono što on neće nikada zaboraviti je ovi dragi ljudi i prijatelji u Brodu i okolici koji su i prvi puta dali glas za njega i sigurno da će se Slavonskom Brodu odužiti na najbolji mogući način, a to su projekti i europski fondovi. Iskustvo u povlačenju europskih sredstava i želja da na isti način da svoj doprinos Slavonskom Brodu jedan je od osnovnih motiva zbog kojih ovi Brođani u EU parlamentu žele vidjeti Ivana Jakovčića. E sada, dolazimo na europski izbor.